Ja sam Denis Sekulić, student Fakulteta političkih nauka u Sarajevu, smjer socijalni rad. Imam 20 godina. U slobodno vrijeme sviram gitaru. I eto, živim trenutno u Sarajevu. Pa u Srebrenici, ne znam, nema nešto da mi se previše dopada. Mislim, to je grad u kojem sam dosta godina živio, u kojem sam dosta prijatelja stekao. Ali ono što bi isto tako mogao reći da mi se sviđa, to što mi se sviđa je to da su mladi odlučni da promijeni nešto, međutim nemaju te prilike i ti njihovi projekti koji prave, kako se zove, nemaju sluha kod vlasti, tako da to većinom i propada. To je to. Ne znam šta mogu još reći da mi se sviđa u Srebrenici. Uglavnom, ništa posebno, vidim da samo sve više i više mladih odlazi i da grad polako umire. Pa u Srebrenici mi se konkretno ne sviđa to što mladi nemaju nikakvu perspektivu, što nemaju gdje da se zaposle, što vlast isto nema sluha da im pomogne. To je nešto što mi se ne sviđa. Prvo da podržavaju mladi jer na mladima svijet ostaje i da se malo više pozabave time, da se otvore radna mjesta, da se mladi negdje mogu i zaposliti. Pa prvo, za jedan dan ne mogu ništa da promijenim, ali prvo što bi radio bi otpustio 50% ljudi koji rade ovdje i koji ne žive u Srebrenici. Jer imamo i mi sposobnih ljudi koji mogu da rade u Srebrenici, imamo to kadra, ne treba nam niko iz drugih gradova. Jednom riječ, bolju.